Poštovani gledatelji, molimo za pozornost. Ovo je važna sigurnosna obavijest. Zbog nastavka bacanja pirotehnike ovog puta sa strane Hajdukovih navijača, utakmica se zaustavlja na određeni broj minuta. Momčadi će se vratiti u svoje svlačionice. Još jednom vas podsjećamo da se pirotehnika na nogometnim stadionima neće tolerirati. Ukoliko se nastavi s bacanjem pirotehnike, utakmica će biti prekinuta i protiv gledatelja i protiv kluba će biti poduzete odgovarajuće disciplinske i kaznene mjere. Ponavljamo, ova utakmica bit će prekinuta ukoliko se nastavi s bacanjem pirotehnike. Hvala vam.